Internacionalna udruga Promijeni svijet danas je posjetila dom za stare i nemoćne Sveti Frane. 10 stalnih članova i 5 volontera koliko broj udruga strani su državljani. Oni su kao poklon štićenicima doma otpjevali božićne pjesme na hrvatskom jeziku koje su naučili pjevati isključivo za njih. Udruga djeluje na relaciji Zadar-Split, a sjedište im je u Zagrebu. Članovi su iz Amerike, Engleske i Francuske. Zvončićima, radujte se narodi i brojnim drugim božićnim pjesmama, štićenike doma razveselili su za blagdan Svete Lucije, ali i za predstojeće božićne i novogodišnje praznike. Imamo jednu internacionalnu ekipu koji su članovi The Family International i oni su ovog Božića htjeli nešto odraditi lijepo. Naučili su božićne pjesme na hrvatskom i to je jedan veliki dar ljubavi ovog Božića za štićenike ovog doma. Prva ovo sezonska predstava doma. Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Pratite vijesti Gradske televizije. Dom za odrasle osobe Sveti Frane povodom blagdana Svete Lucije posjetili su članovi udruge Promijenimo svijet. Prigodnim programom i veselim božićnim pjesmama obogatili su barem jedan dan u životu korisnika doma. U Gradskoj knjižnici Zadar organizirana je humanitarna prodaja.